U SDP sam se učlanio zato jer nisam mogao više gledati nepravdu koja se događala u Hrvatskoj. Krajem 90-ih, vrijeme pretvorbe i privatizacije, ljudi su ostajali bez posla, završavali su na cesti, bili su redovi za crni kruh, a u isto vrijeme su tajkuni jednostavno pokrali tvornice, otpuštali ljude i na neki način stvarali svoja bogatstva. I to je jedan od razloga koji mi nije dao mira. I ako je nešto u meni što me pokreće, pokreće me nepravda i borba protiv nepravde. I to je bio glavni razlog zašto sam se odlučio priključiti SDP-u. Stranci za koju sam tada procijenio da dijelim sa njom iste vrijednosti, svjetonazorske vrijednosti, stranci u kojoj sam vidio jednostavno kroz lik i djelo Ivice Račana, čovjeka koji bi našoj zemlji mogao osigurati tako nužne promjene. Moj otac koji je bio hrvatski branitelj, umro je 1998. na socijalnoj pomoći i to mi je vjerojatno bio trigger da se aktiviram. Jednostavno nisam mogao gledati tu nepravdu više iz komocije obiteljskog doma ili iz škole ili iz kafića, govoriti o tome, komentirati to sa prijateljima, a s druge strane aktivno ništa ne raditi. Imao sam 18 godina, odlučio sam neke stvari promijeniti i priključio sam se SDP-u. Dijete sam iz radničke obitelji. Niko mi ništa u životu nije dao. Za sve sam se morao izboriti sam. Uvijek sam prolazio teži put i kad je bilo najteže, nikada nisam odustajao. Ono što sam unio u politiku, u angažman tokom foruma mladih, tokom mandata u forumu mladih, tokom godina u zagrebačkom SDP-u, tokom godina aktivizma u stranci, je upravo taj aktivizam. Cijelo vrijeme sam se zalagao to da SDP mora biti što bliže građanima, što više na terenu, što više u kontaktu s ljudima i želio sam tu dodatnu dimenziju koju ja posjedujem također pretočiti u djelovanje SDP-a. Zajedno sa onom svom urođenom strasti jednostavno da ispravljam nepravde. Jer glavni moj pokretač u politici je borba protiv nepravde. Jednostavno ne želim da djeca u Hrvatskoj prolaze put koji sam prošao ja ili mnogi od onih koji danas ovo slušaju i gledaju, koji jednostavno nisu imali jednake šanse za uspjeh u životu i koji su se morali već rano početi brinuti za svoju obitelj. Moj cilj je da dijete, bez obzira da li dolazi iz siromašne ili bogate obitelji, ima jednaku šansu za uspjeh, jer samo tako cijela zemlja može ići naprijed, ako svako može dati svoj puni doprinos. I to je osnovna ideja koja me pokreće. Socijaldemokraciju vidim kao najbolje društveno uređenje u kojem svaki pojedinac, bez obzira na njegovo ime, prezime, porijeklo, bez obzira je li dolazi iz siromašne ili bogate obitelji, bez obzira na njegovu vjeroispovijest, nacionalnost ili seksualnu orijentaciju, ima pravo izabrati život koji hoće, ima pravo voliti koga hoće i u našem društvu može dati puni doprinos. To je za mene osnovna bit i ideja socijaldemokracije. A jedan preduvjet tog društva je da je ono pravedno i jednako prema svim koji u njemu žive. SDP je pod mojim vodstvom donio novi politički program stranke koji je snažno ukorijenjen u naše vrijednosti. Vrijednosti solidarnosti, jednakosti, pravednosti i slobode, a zapravo se radi o tome da su svi ljudi rođeni isti i da u Hrvatskoj moraju biti potpuno ravnopravni. Ta ravnopravnost je nešto što nas pokreće. Ravnopravnost po dobnoj, spolnoj osnovi, ravnopravnost po svakoj drugoj osnovi. I zato smo tu ravnopravnost ugradili i u temelje naše stranke. Bili smo promjena koju smo sami htjeli vidjeti u našem društvu. SDP će kao i do sada biti jedina snaga u Hrvatskoj koja je spremna se boriti protiv svakog oblika diskriminacije, protiv svakog oblika nepravde, koja je spremna ustati za slabije, ustati za sve one obespravljene, ustati za druge i drugačije, jer mi poštujemo svaki oblik različitosti. Građani danas teško žive, njihova djeca odlaze van iz zemlje. Jednostavno osjećaju nepravdu na svakom koraku. Vide kako zakoni ne vrijede jednako za sve, kako moćni i bogati izbjegavaju ruku pravde, dok oni koji naprave i najmanji prekršaj bivaju kažnjeni. U takvom nepravednom okruženju, jednostavno ljudi gube povjerenje u institucije naše zemlje. Naš ključni zadatak će biti uvesti reda u Hrvatsku i vratiti povjerenje u institucije naše zemlje. Liderstvo nije samo stati na stranu slabijih, nezaštićenih, na stranu manjina, riječima. Liderstvo je stati na njihovu stranu, suprotstavljajući se onima koji su jači i snažniji od tebe. Ključni izazov
u sljedeće 4 godine za SDP bit će borba za rast životnog standarda građana. A to znači borba za veće plaće i mirovine. I drugi naš cilj je borba za pravedno društvo. A borbu za pravedno društvo možemo dobiti samo beskompromisnom borbom protiv korupcije i borbom za reformu pravosuđa. Ono što je moj ključni izazov u vremenu koje je pred nama, jednostavno da vratimo povjerenje u politiku, da gradimo novu politiku, politiku iskrenosti, hrabrosti, povjerenja i da vratimo vjeru u institucije naše zemlje. Naša vlada će biti takva vlada. Želim da naša vlada ne bude popularna samo jedno vrijeme, već da bude pamćena za sva vremena.